posljednjih 30 godina došlo je do značajnog povećanja nejednakosti kako na globalnoj razini, tako i u Hrvatskoj. Jeste li znali da 10% najbogatijih Hrvata ostvari 23% prihoda, dok 10% najsiromašnijih ostvari samo 2,3% prihoda, a ovo čak ni ne uključuje imovinu. Uspoređujući različite ekonomske pokazatelje na razini županija, možemo vidjeti da nacionalni prosjek krije vrlo velike regionalne nejednakosti. Samo grad Zagreb čini 1/3 ukupnog državnog BDP-a, dok najniži udio ostvaruje Ličko-senjska županija sa samo 0,9% BDP-a. U neučinkovitom sustavu naše vještine i naporan rad nisu uvijek dovoljni za ostvarivanje zaposlenja, prihoda i dostojnog života. Jeste li znali da i sami društveni uvjeti, kao što su ekonomski i društveni kapital kućanstva, jednak pristup javnim dobrima i tržištu rada, te javne politike, utječu na mogućnost ostvarenja osobnih potencijala, pa tako i na razinu nejednakosti. Kad sustav funkcionira optimalno, svi, bez obzira na materijalno stanje obitelji, imaju iste mogućnosti razviti osobne potencijale kroz pristup javnim dobrima i pronaći odgovarajući i pristojan posao. Međutim, postoje prepreke, korupcija, klijentelizam, diskriminacija i neučinkovite politike koje spriječavaju optimalno i pravedno funkcioniranje sustava te proizvode i reproduciraju siromaštvo i nejednakost. Osim razine prihoda, imovine i obrazovanja naših roditelja, najbitniji faktori koji utječu na naše životne prilike su pristup javnim dobrima za razvoj ljudskih potencijala, kao što su vrtići, škole, fakulteti i bolnice, te jednaki i ravnopravni pristup tržištu rada. Jednaki pristup zapošljavanju izuzetno je bitan faktor za smanjenje nejednakosti i siromaštva, a ulaganje u ljudski potencijal služi napretku i prosperitetu pojedinca i društva. Nažalost, kada jednake mogućnosti ne postoje na tržištu rada, zbog diskriminacije, korupcije, klijentelizma i neučinkovite politike zapošljavanja, nejednakost raste i gospodarstvo pati. Kad mladi ljudi željni rada ne mogu naći dostojan posao u svojoj struci, sve više i više odlaze na europsko tržište gdje se njihov rad, trud i vještine ipak više cijene. Jeste li znali da je hrvatska populacija 10. najstarija na cijelom svijetu? Skoro 20% starije od 65 godina, a 15% ima manje od 15 godina. I svi su oni izvan tržišta rada. A od ukupnog radnog sposobnog stanovništva samo 52% je ekonomski aktivno, što znači da rade ili traže posao, a samo 45% je zaposleno. Ova je situacija neodrživa. Poticanje zaposlenja bi trebao biti prioritet javnih politika. Mnogo je načina da smanjimo nepravedne nejednakosti i da osiguramo svim građanima i građankama jednak pristup javnim dobrima, pristojan posao, stabilne prihode i visoku kvalitetu života. No kao društvo moramo odlučiti suzbiti korupciju, klijentelizam i diskriminaciju iz svih sfera društva, a posebno sa tržišta rada.